Carl Jung o uspjehu nije govorio kao o bogatstvu, statusu ili moći. Za njega pravi uspjeh bio je unutarnje ispunjenje, trenutak kada tvoj vanjski život postane odraz tvog unutarnjeg bića. Jung je vjerovao da čovjek ne može biti istinski uspješan dok ne upozna samog sebe. Jer kako možeš znati što želiš ako ne znaš tko si? Većina ljudi juri za tuđim snovima, dok svoje prave potrebe nikada ne otkriju. Uspjeh po Jungu dolazi kada prestaneš glumiti ulogu i počneš živjeti u skladu sa sobom, sa svim svojim svjetlom i tamom. Tada prestaješ uspoređivati, dokazivati i počinješ stvarno živjeti. Njegova poruka je jednostavna. Ne traži uspjeh izvana, nego u sebi. Kad pronađeš unutarnju ravnotežu, vanjski rezultati dolaze sami. Pravi uspjeh nije ono što pokazuješ svijetu, nego ono što osjećaš kad ostaneš sam sa sobom.